Pozdrav ljudi, dobrodošli u novi tutorial na mom kanalu. Danas ću vam pokazati kako da napravite wallpaper. Vjerojatno ste saznali to po thumbnailu ili po naslovu ovog videa. Dve stvari koje će vam biti potrebne jeste neka slika iz GTA, možete i video uslikati, možete naći na internet, kucajte samo GTA sa wallpaper ili kako već. Onda skinete nekog protagonistu iz neki GTA igrice. Ja sam u ovom slučaju skinuo CJ-a HD, kao što vidite ovdje. I trebamo u suštini font da skinete. Font možete naći na ovoj ovdje stranici. Ovo će vam biti u deskripciji, ovaj moj font. Tako da gledajte deskripciju. Gdje vam privući ovdje. Privučite ovdje, možete prvo otključati. Ako hoćete nešto da radite, ako želite nešto da radite na njemu, kada ste otključali, kliknete dva puta ovdje pored ili idete na image, adjustments, idete na color balance. Ako hoćete neku boju da podesite, ja ću malo ka plavima, da ovdje se možete zezati do sutra. Meni je ovako lepo. Znam šta vam treba, ovaj GTA lik i njega jednostavno privučete na sliku. Malo ćemo ga smanjiti, znači ovo držite shift i oko pomerate da bude u istom formatu, da vam se ne deformiše ili kako već. Ja ću ga staviti ovdje recimo. Ako želite možete njemu neki blending option da stavite. Znači ovo radim na alt i na miš. Ovdje ćemo staviti na njega drop shadow, pošto meni se to najviše sviđa. Možete šta vi god hoćete stavite. Ovdje možete se zezati isto. Sad drop shadow možete da pomerate gdje će da stoji senka. I sad još nam preostaje da napišemo tekst. Ovdje kliknemo na tekst. Ovdje kad ste već to instalirali, veoma lako se instalira. Ovdje samo nađete, ukucate Cyberspace, onda izađe taj tekst. Ovdje namestite boju. Ja ću napišem tutoriali. Idemo na OK, smanjit ćemo ovo. Stavit ćemo ovdje u ćošak recimo. Inače kliknete CTRL-R da uključite rules, odnosno lenjire. Idemo na OK. I ovdje ćemo naravno se zezati malo oko ovoga. Ja ću recimo uključiti beveling i emboss. Uključit ću drop shadow, pošto ja to uvijek stavljam. I možete malo da smanjite i stavite veći size. I to je to, vaša pozadina je spremna. Još samo da je sačuvate, idete file, save i ovdje napišete neko ime, na primjer moj wallpaper. Ovdje namestite na PNG i kliknete save, ovdje stavite na desktop, to neću raditi i na kraju će ispasti otprilike ovako nešto. Ja sam ovo napravio veoma kratko vreme, a veoma lepo izgleda. Ko ne zna da radi u Photoshopu, ovo će mu dosta pomoći i vidimo se u nekom sljedećem tutorialu. Pozdrav!